Pogledaj ti kako je ovo sve sređeno. Majku ti, medljujeve. Pogledaj ti kuće. Mujani prozore nema u islamu. Jedina kuća, ja mislim, na svijetu bez prozora. Evo i ovo mi je svjedok. On je vidio. Pogledaj ovo. De Helin. Ah. Pa evo, majku, gdje ljudi žive. Ej. Pogledaj ti ovog cvijeća, ovdje su mogli slobodno, što moje mate reče, tri grece luka po sat mjesto ove trave. Čavo!